Zagrepčani su oduvijek voljeli potegnuti put Opatije, no ove srijede razlog neće biti odmor već nogomet. U Opatiji je sve spremno za najveću utakmicu u povijesti grada i kluba. To je najviše što se moglo dogoditi nogometnom klubu Opatije i sportu u Opatiji, tako da mi sa srdenjem očekujemo tu utakmicu. Opatija je iz skupa već izbacila jednog zagrebačkog prvoligaša. U 16. finala Opatijci su bili kobni za NK Zagreb. Optimizma tako ne nedostaje, no svi su svjesni koliko će teško biti protiv hrvatskog prvaka. Ko trener bit ću kratak, samo pobjeda je tako gradonačelnik. Samo pobjeda i ništa više u kupu. Naravno, to je nije realnost, ali nadamo se da ćemo zadovoljiti naše navijače. Znači, čast je nama igračima sigurno ugostiti takvu ekipu koja je već dugogodišnji prvak i redoviti natjecatelj u Europi. I znači, ja garantiram sigurno da ćemo mi igrači dati sve od sebe da probamo iznenaditi. Ipak je to malo sportski, koliko god bili oni jača ekipa i sve. Iz grada i kluba se nadaju da navijači Dinama, za koje je namijenjeno 40 karata, neće pokvariti praznik nogometa u Opatiji. Ja bih rekao festival nogometa. To je najbolje što se moglo desiti. Mi smo već pobjednici. Imati mogućnost da eto ugostimo Dinamo i da igramo takvu utakmicu, grad Opatija je pobjednik. Dolazi nam stvarno veliki klub, mi ćemo dati sve od sebe da ih lijepo ugostimo, koliko je to u našim mogućnostima i normalno da se što više borimo, da ja se nadam da ćemo izboriti barem produžetka ako ništa drugo. Opatija i Dinamo igraju ove srijede u 14 sati na Opatijskom stadionu.